Dobro, sad smo tu u Zagrebu, u HRT i u Glasu Hrvatske. S nama je gospođa Majda Ivković, urednica međunarodne redakcije na Glasu Hrvatske. Dobar dan, gospođa Majda, kako ste? Dobar dan, hvala lijepa. Evo, dobro nam došli. Drago nam je da ste nas posjetili iz Buenos Airesa i pozdravljamo naravno sve slušatelje vašeg radija. Puno vam hvala. Mi smo bi željeli znati od kada postoji Glas Hrvatske. Dakle, Glas Hrvatske je međunarodni program Hrvatskog radija, dakle jedan od odjela Hrvatskog radija koji postoji od 90. godina. Dakle, krenuli smo sredinom 90. s jednom idejom da stvorimo jedan međunarodni program kojemu bi cilj bio informirati svijet, dakle međunarodnu zajednicu, o događajima u Hrvatskoj. U početku je to bio eksperimentalni program, dakle s jednim satom dnevnog emitiranja, kasnije više, dakle kako su se širile mogućnosti, a i potrebe, tako smo se i mi u hodu prilagođavali. Dakle, bilo je tu i pauza u emitiranju i onda, nakon nekoliko godina, Glas Hrvatske počeo emitirati 24-satni program. I danas smo evo tu sa 24-satnim programom, emitiramo program na nekoliko jezika. Aha. Dakle, radimo specijalizirane emisije na hrvatskom jeziku koje su namijenjene slušateljima koji razumiju i govore hrvatski jezik diljem svijeta. I imamo informativni program, dakle vijesti, informativne emisije na engleskom jeziku, na španjolskom jeziku, na njemačkom i na mađarskom i talijanskom jeziku. A isto. Također, da. Dakle, u tim emisijama na stranim jezicima mi informiramo međunarodnu javnost, dakle ne samo Hrvate, ali na prvom mjestu Hrvate i njihove potomke koji više ne govore hrvatski jezik, o događajima u matičnoj domovini. Dakle, što se tog dana u Hrvatskoj dogodilo. I na području politike, i gospodarstva, kulture, sporta, dakle svega, što čini jednu standardnu informativnu emisiju. A kada su u pitanju ove naše emisije koje Glas Hrvatske proizvodi na hrvatskom jeziku, onda su to emisije namijenjene našim iseljenicima, odnosno hrvatskim zajednicama koje žive na svim kontinentima. Dakle, to je tematika koja se odnosi dakle, na sve ono što čini život i rad, djelovanje naših ljudi na svim kontinentima. Na svim kontinentima. I kako je odaziv od emigracije? Vi kako to vidite, ljudi slušaju, im se sviđa? Pa da, zapravo od početka je postojala potreba da takav program postoji, da se emitira. Jo? I Hrvatski radio kao javni servis, kao i svi javni servisi u svijetu, zapravo je htio i želio napraviti takav program i takav program dobro da postoji. Program emitiramo preko satelita, zatim na kratkom valu, na srednjem valu i na internetu. Jedan dio programa proizvodimo i za FM, dakle za auditoriju tu u Hrvatskoj. Zapravo teško je reći koliko nas ljudi sluša, jer pokrivamo sve kontinente. Da. Dakle, diljem svijeta. Da, gdje ima Hrvata, tu se sluša Glas Hrvatske. Da, slušaju nas Hrvati, njihovi potomci, ali naravno i slušaju nas svi drugi ljudi, dakle koji, bilo da su to ljubitelji kratkog vala, bilo srednjeg, bilo dakle ljudi na cesti i naravno mlađe generacije preko interneta. Sluša se puno, teško je izmjeriti naravno, ali evo kako, zapravo jedno od mjerila je da smo mi svaki dan pretrpani elektronskom poštom. Dakle, javljaju nam se ljudi, dakle, svi krajeva svijeta, imamo svoje vjerne slušatelje i doista tolike količine pisama elektronske, dakle, pošte, doista govore u prilog toj naše slušanosti. I ove emisije što imate ovako u drugim jezikama, koje najviše imate? Na engleskom, na španjolskom, na njemačkom? Ovako, najprije smo uveli emisije na engleskom jeziku, jer je engleski jezik univerzalni jezik koji razumije cijeli svijet. Imamo informativne emisije ujutro u 8 sati, zatim u 12 sati, pa veliku informativnu u 18 sati, pa onda u 20 sati i 15 minuta i onda iza ponoći.
koja se opet reprizira tijekom noći da bismo obuhvatili sve kontinente, sve vremenske zone. Dakle, uz to na španjolskom jeziku imamo dvije informativne emisije. Mm-hmm. Dakle, najviše ih imamo na engleskom jeziku. A dakle, emisije na španjolskom jeziku to su emisije Croatia Hoy, koje se emitiraju u 14 sati svaki dan i u ponoć i 30. Da. Ovo je, dakle, iza ponoći to je veća informativna emisija koja traje 15 minuta i daje pregled dnevnih događaja. Rezime toga dana u Hrvatskoj. No? A na englesko, na njemačkom jeziku imamo jednu dnevnu informativnu emisiju. To je zapravo jezik koji smo najkasnije uveli. Tek nekoliko godina taj program proizvodimo na njemačkom jeziku i tu emisiju emitiramo u 20 sati. Dobre. Svaki dan. Dobro, gospođa Majda, puno vam hvala. Ja sam donesla pozdrave iz Argentine, svi Hrvati iz Argentine, moje kolegice iz Croatia Totales Radio, sad koji hvala vama i Glasu Hrvatske imamo, možemo s vama surađivati i dobivati vijesti, tako da puno vam hvala i očekujem da dugo vremena budemo još surađivali skupa. Pa to će nama biti silno drago i mi smo otvoreni tu, dakle, na Glasu Hrvatske, na Hrvatskom radiju za sve mogućnosti suradnje. Drago nam je da smo jedan most, dakle, Glas Hrvatske da je jedan most između domovine i iseljene Hrvatske, odnosno mi kažemo, dakle, svih drugih kontinenta na kojima Hrvati žive. Biće nam drago, dakle, surađivati na temama koje i vas zanimaju. Drago nam je da razmjenjujemo program i s vašim radijem, s vašom radiopostajom, a to isto radimo i sa još 4 radiopostaje na južnoameričkom kontinentu. Da. A znamo da su, evo, mi u našem programu često imamo teme iz Argentine, o životu naših ljudi u Argentini, u Čileu, jer znamo da su tamo najbrojniji i najmoćniji, najutjecajniji, dakle, Hrvati, ljudi hrvatskih korijena. No, naravno, želimo otići u sve druge kutke Južne Amerike i bit će nam drago surađivati, dakle, i otvarati nove oblike suradnje. Dobro, puno vam hvala i doviđenja. Doviđenja.